Uz prisustvo brojnih mještana i gostiju iz susjednih sela, u Čengiću kod Bijeljina obilježena je slava crkve rođenja svetog Jovana Krstitelja, praznika u narodu poznatije kao Ivanjdan. Tim povodom služena je sveta liturgija i parastos s poginulim borcima iz ovog mjesta, nakon čega obavljeno rezanje slavskog kolača kojem je prethodila litija. I na ovaj dan naši Čengićani, ma gdje bili u svijetu, trude se da se odazovu i vrate zovu svoga mjesta, svoga rodnoga kraja. Da ovdje prvenstveno uzmemo molitvenog učešća, da se pomolimo za zdravlje i blagoslov, kako samih mještana, tako svih dobrih ljudi koji nam dolaze, a i kako molitve koje čitamo kažu roda našega pravoslavnog i svih pravoslavnih na svijetu. Molimo se Bogu dragom da on usliši te naše molitve, a posle jeli hrani za dušu, uvijek Bogu dragom hvala, potrudimo se da okrepimo i naše tijelo, da se za trpezom ljubavi popriča, porazgovara, prisjeti lijepih trenutaka, malo i zapjeva, kolo zaigra, da njegujemo pored te crkvene i našu narodnu tradiciju. Hram koji je osveštan 1991. godine do danas je mjesto okupljanja vjernika iz ovog kraja. U Čengiću ima oko 240 domaćinstava, a nažalost i ovo mjesto suočeno je sa migracijama stanovništva koje odlazi u zemlje Evropske unije. Nažalost, kao i u svim našim mjestima, pogotovo malo manjim, odliv stanovništva je veliki i faktički svake godine sve manje i manje. Zato se molimo Bogu dragom da i ovu zgradu iza nas, to jeste hram, dom gospodnji, dom Božji, i ovu zgradu ovdje koja se nalazi pored nas, školu, Bog dragi blagoslovi i usliši naše molitve da ih ako Bog da napunimo, jedno i drugo. I gradonačelnik Bijeljine Ljubiša Petrović prisustvovao obilježavanju slave crkve rođenja svetog Jovana Krstitelja u Čengiću. Ovdje u mjesto zajednice Čengić zajedno da sa mještanima i svim gostima podijelimo rođenje svetog Jovana preteče Ivanjdan, slava hrama, da u prvo svetoj liturgiji se pomolimo Bogu za zdravlje i napredak, a i svakako u crkvenom dvorištu i pomen poginulim borcima koji su dali ono najvrednije, a to je njihove živote za Republiku Srpsku, da bismo mi danas i mlađi i stariji mogli ostati u našoj Bijeljini, u našem Čengiću, u našoj Republici Srpskoj. I ovo su ujedno i datumi kada kroz obilježavanje i pomen poginulim borcima, da svaki dan se borimo za status svakog čovjeka koji želi da ostane, a to je obaveza svih nivoa vlasti, uključujući i gradsku upravu koja će ovdje zajedno sa narodom Čengića i svih drugih mjesnih zajednica se dogovarati oko izgradnje onog što je mještanima potrebno i preko savjeta mjesnih zajednice da radimo, da gradimo i da se dogovaramo u sreći, zdravlje i napretku. Jovan Lučić porijeklom iz Čengića živi i radi u Sloveniji već 50 godina. Kako kaže, svaki slobodan trenutak provodi u rodnom kraju. Ove godine bio je kum Slave. Ja sam iz Čengića, tu sam iz Studenca, naš kraj. Živim drugačije u Mariboru, sam već 50 godina, ali uvijek posjećujem svoj kraj i ovaj naš narod volim. Odmah provodite u rodnom kraju? U rodnom kraju. Većinom dobro, većinu negdje, ali svaki mjesec dolazim u rodni kraj. Pa to je jedna čast i jedno zadovoljstvo i jedan neki dar svom narodu i svom selu. A mislim da će i moji djeca nastaviti tu tradiciju. Sad drugo pa ne znam dalje, ali poželio bi i poručio mladim ljudima da ostanu ovdje, da ne odlaze negdje u svijet. Tad kad sam ja otišao, bila je Jugoslavija i bili su druga vremena. Danas mladi ljudi bi morali tu ostajati, jer nije budućnost, i ovdje ima budućnost, samo treba puno se zalagati i raditi. Mještani Čengića na Ivanjdan se rado okupljaju u porti hrama. Današnji dan se u Čengiću obilježavao se i prije tradicionalni vašor, Ivanjdan, rođenje svetog Jovana Krstitelja preteče uvijek 7. juli, uvijek posno, hvala milom Bogu, a ova crkva je početa 94. izliven temelj, a rađena je od priloga cijeloga sela, naroda i svih dobrotvora. I zafaljujem se i sad ovom prilikom kad sam dobio čast da se zafalim svim dobrotvorima. Ivanjdan je tradicija sela Čengića na stotine godina.
Nekad je malo bio zabranjivan, ali hvala Bogu, održali smo i opstali. A zahvaljujući narodu normalno i svima nama koji smo tu bili i rukovodstvu sela i crkvenom odboru i našim sveštenicima i vladikama našim koji su nas udostojili da to počnemo i dali blagoslov ove crkve. 98. završena ova crkva. Slavimo svake godine, to je crkva posvećena svetom Jovanu Krstitelju. Kako smo napravili, svake godine dolazimo, ko voli crkvu, ko ne voli, oni ne dođu. Kako se prije slavili? Pa prije nije, išli smo u Janju, išli smo tamo gdje je bila crkva. Nije se slavilo ko sade. Sad opće nađu kuma i kum to daruje. Daruje sofru, daruje te koji dođu za slavu i tako. Lijepo bude Zvijezdan u Čengiću. Pa lijepo bude, opće bude lijep dan. Nakon slavskog obreda druženje je nastavljeno slavskom trpesom. Srpska pravoslavna crkva i vjernici praznuju rođenje svetog Jovana Krstitelja. Praznik je u narodu poznati kao Ivanjdana, crkva ga je posvetila događaju koji je opisan u Novom Zavjetu i koji zapravo predstavlja njegov početak, jer nagovještava Hristovu spasonosnu misiju na zemlji. Ivanjdan prate različiti običaji, jedan od njih je i pletenje vjenčića od poljskog bilja i cvijeća. Vjencima od ivanjskog cvijeća pokazuje se da je priroda u razvoju došla do svoje najviše tačke, sredine ljeta, i da se time ovjenčala. To nova crkva nije baš...